Mi ćemo virtualno, barem mi iz studija, prošetati Slavonijom gdje nas čeka naša Katarina Barać. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro iz Osijeka, iz Muzeja Slavonije. Naime, novi pogled, ali i mogućnost virtualnog obilaska nudi naravno i projekt Viral. Što konkretno znači ovaj projekt, objasnit će nam jutros voditeljica projektnih aktivnosti Viral Muzeja Slavonije, gospođa Jesenka Ricel. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro i dobrodošli u Muzej Slavonije. Što zapravo znači Viral? Viral je skraćenica od Virtual Reality Archive Learning, zapravo znači pomoću virtualne stvarnosti i istražujemo i učimo o povijesnim i izvorima. Ovo je ipak međunarodni projekt, no kako je uopće došlo do pokretanja baš ovakvog projekta i koja je njegova glavna svrha? Pa u projektu sudjeluju međunarodni partneri i jedan od njih je zapravo poslao poziv i nama muzeju da se uz neprofitne udruge i IT tvrtke i ostale organizacije zapravo uključe i muzeji, odnosno arhivi, ne bi li onda svi zajedno istraživali industrijsku baštinu, ali sa jednim višim ciljem. Zaista istražiti onda digitalne inovacije i tehnologije pomoću kojih se onda ta industrijska baština može promovirati, ali na jedan drugačiji novi način. Osim virtualne šetnje, međutim, postoji još jedan razlog, a to je zapravo obrazovanje i odraslih, ali i onih mlađih. Tako je, znači jedan zapravo najviši cilj tog cjelokupnog projekta je bilo razviti jednu metodologiju pomoću koje onda će zaista i stari, ali i mlađi korisnici moći razvijati svoje vještine i kompetencije, naravno uz pomoć digitalnih inovacija i tehnologija. Mi se jutros nalazimo na odjelu tehnoloških inovacija, promjena, tako da ovdje možete vidjeti i neke preteče novih tehnologija. Naravno, za primjenu najmodernijih tehnologija u muzejske svrhe svakako su zaduženi stručnjaci za proširenu i virtualnu stvarnost. S nama je jedan od njih, to je gospodin Mario Mikić-Vučak. Dobro vam jutro. Dobro jutro svima. Vi ste zapravo bili zaduženi za tu virtualnu šetnju. Koliko je zapravo bilo zahtjevno sve ove predmete, muzejski prostor, uklopiti u virtualnu šetnju, pa i to da svaki muzejski predmet dobije onu svoju treću dimenziju? Pa evo, s obzirom na veličinu ovog postava bilo je dosta zahtjevno. Mi smo koristili tehnologije 360 snimanja, tako da korisnici mogu gledati sa svih strana cijele prostorije, isto tako vidjeti predmete, dodatne informacije o predmetima kao što su slike, tekstovi. Te smo također koristili jednu metodu fotogrametrije gdje smo skenirali cijeli ovaj objekt, kao što je jedna stara peć na drva od Olta, koju vi možete sada vrtiti u svom brauzeru i pregledavati malo detalja više. Kako možemo pristupiti virtualnoj šetnji? Pa sad trenutno je virtualna šetnja postavljena na stranicama Muzeja Slavonije pod sekcijom Digitalni kutak. Tamo imate 3D model virtualne šetnje i možete birati koju želite vidjeti. Hvala vam lijepa. Gospođo Ricel, ovogodišnja noć muzeja upravo zbog epidemioloških mjera također će se održati virtualno. Naravno, publika traži nove doživljaje, edukaciju, ali evo i zabavu. Što sve donosi ovogodišnja noć muzeja, odnosno Muzej Slavonije? Pa evo, ove godine zaista jedan veliki izazov pred nama jer je uopće upitno da li ćemo uspjeti opravdati brojeve, no idemo ne razmišljati o brojevima, tako da smo pripremili ove godine multimedijalni sadržaj koji će se prikazivati na LED ekranima i naravno sav popratni digitalni sadržaj na internet stranici Muzeja Slavonije. Hvala vam lijepo. Evo, čuli ste, sve možete potražiti na mrežnim stranicama Muzeja Slavonije, stoga se slobodno zavalite u vaše naslonjače i uživajte u virtualnoj šetnji. Toliko od nas za ovo jutro iz Osijeka. Lijep pozdrav!